21 godina. Taj broj odzvanja u mojim mislima poput zvuka kapi koje padaju iz loše zatvorene slavine u kuhinji, ovog prohladnog siječanjskog jutra u Osijeku. 21 godina brige o Tomislavu, 21 godina u kojima se moj život sveo na raspored lijekova, prljave pelene i neprospavane noći. Danas se budim i osjećam težinu svakog od tih dana na svojim pogrbljenim ramenima, na svojim hrapavim rukama, koje se više ne sjećaju kako je bilo dodirnuti nešto nježno. Hrvatska zima udara o prozore naše kuće u ulici Kralja Zvonimira, a ja se pitam kada sam prestala biti Vinka i postala samo žena koja se brine o njemu. Kada se ljubav pretvorila u obavezu. Miris čobanca, koji ključa na štednjaku, miješa se s medicinskim mirisom, koji je prožeo svaki kutak ove kuće. Tomislav je u dnevnoj sobi, u istoj fotelji kao i uvijek, gledajući kroz zamagljeni prozor, kroz koji se vidi samo sivilo zimskog neba. Od moždanog udara, prije više od 2 desetljeća, naša je rutina uvijek ista. Budim se u 6, pripremam mu kavu s 2 žličice šećera, pomažem mu pri kupanju, mijenjam pelene, serviram ručak, dajem mu lijekove, pripremam večeru, odvodim ga u krevet. Svaki dan, bez iznimke. Moja djeca su odrasla gledajući tu rutinu. Navikla su se na nju, a sada žive svoje živote u Zagrebu dok ja ostajem ovdje, zarobljena u ovom beskrajnom ciklusu brige. Ovog jutra nešto je drugačije u zraku. Možda je to način na koji slaba svjetlost zimskog sunca ulazi kroz poderanu zavjesu, ili je možda samo nakupljeni umor od toliko godina. Dok namještam jastuke iza Tomislavovih leđa, on me promatra onim očima koje više ne sjaje kao nekada. Sjećam se kada smo se upoznali na proslavi Svetog Ivana 1985. godine, kada je imao tamnu kosu i lako se smijao. Sada, s 62 godine, sjena je čovjeka kakav je bio. A ja, s 58, osjećam da sam i ja postala sjena same sebe. Kada sam zadnji put pogledala u ogledalo i vidjela Vinku, a ne samo njegovateljicu. Tišina između nas rasla je tijekom godina poput korova između kamenja u dvorištu. Više ne razgovaramo o snovima, o budućnosti, o bilo čemu što nije povezano s njegovim osnovnim potrebama. On grunta kada mu nešto treba. Ja tumačim njegove znakove kao iskusna medicinska sestra. Naša se komunikacija svodi na praktične geste. Pokret glave za žeđ, pogled usmjeren prema kupaonici, uzdah nelagode. Gdje su nestali smijeh? Gdje su nestali planovi koje smo imali da putujemo duž dalmatinske obale kada odemo u mirovinu? Sve je to umrlo tog ožujskog jutra 2003. godine, kada sam ga pronašla palog na kuhinskom podu, s pola lica paraliziranim. Susjeda Ana kuca na vrata kao i uvijek u 9 sati. Donosi svježi kruh iz pekarnice i najnovije tračeve iz susjedstva. Kako je Tomislav danas? Pita onim slatkim glasom koji me duboko iritira. Ne zato što je loša osoba, već zato što nikada ne pita kako sam ja. Za sve, ja sam nevidljiva. Ja sam samo njegov produžetak, nužna funkcija da ga održim živim i udobnim. Ana komentira unuku koja će se udati na proljeće, o cijenama koje samo rastu, o snijegu koji bi trebao stići sljedeći tjedan. Ja se smiješim i slažem, ali iznutra tiho vičem. A ja? Kada će netko pitati o mojim snovima, mojim strahovima, mojoj samoći. Nakon što Ana ode, vraćam se automatskoj rutini. Provjeravam treba li Tomislav promijeniti pelenu. Namještam mu položaj u fotelji. Palim televiziju na vijesti koje on preferira. Voditelj govori o europskoj ekonomiji, o klimatskim promjenama, o svijetu koji se događa vani dok ja ostajem ovdje unutra. U ovom mikrokozmosu medicinskih potreba i kućnih rutina. Gledam kroz prozor i vidim druge žene iz susjedstva kako izlaze na posao, u kupovinu, da žive svoje živote. Osjećam ubod zavisti koji me odmah posrami.
Kako mogu biti ljubomorna na tuđu slobodu kada moj muž ovisi o meni za sve? Ručak je uvijek tihi ritual. Režem meso na male komade, začinjavam solju točno onoliko koliko mu se sviđa, poslužujem s kuhanim krumpirom i mrkvom. Tomislav žvače polako, s poteškoćama, zbog paralize lica koja se nikada nije potpuno oporavila. Ponekad se zaguši i moram ga potapšati po leđima dok ne prestane kašljati. Danas, dok ga promatram kako jede, pitam se nedostaje li mu hrana koju sam pripremala s ljubavlju u prvim godinama nakon moždanog udara. U to vrijeme još sam vjerovala da ga moja briga može vratiti, da će ljubav biti dovoljna da izliječi ono što medicina ne može. Kako sam bila naivna, misleći da će žrtva biti privremena. Nakon ručka, kao i uvijek, pomažem mu da se smjesti za popodnevni odmor. Njegovi pokreti su spori i teški. Svaki gest zahtijeva napor, i od njega i od mene. Dok namještam jastuke, on me uhvati za ruku jače nego obično. Na trenutak pomislim da će reći nešto nježno, da će prepoznati sve što činim za njega. Naši se pogledi susreću i vidim nešto drugačije tamo, ne zahvalnost, već neku vrstu hladne analize. Kao da me procjenjuje, mjeri moju vrijednost. Trenutak brzo prođe, ali ostavlja gorak okus u mojim ustima. Nešto je u zraku što ne mogu dešifrirati. Napetost koja me uznemiruje. Popodne se vuče kao i uvijek. Perem suđe, savijam rublje, pripremam lijekove za večer organizirane u malim plastičnim posudicama. Kuća je tiha, samo otkucaji kuhinjskog sata označavaju protok vremena. Kroz prozor vidim djecu kako se igraju u snijegu koji je počeo padati. Njihov smijeh odzvanja ulicom kao podsjetnik na radost koju sam zaboravila kako osjetiti. Pokušavam se sjetiti kada sam se zadnji put iskreno nasmijala, ne onaj pristojni osmijeh koji nudim posjetima ili liječnicima, već iskreni osmijeh koji je dolazio iz srca. Ne mogu se sjetiti. Ta spoznaja me plaši više nego što bi trebala. Oko 4 popodne, Ivan, naš najstariji sin, zove iz Zagreba. Razgovor je uvijek isti. Pita za oca, za lijekove, za liječničke preglede. Nikada ne pita kako sam ja, kako spavam, treba li mi nešto. Za njega, kao i za sve ostale, ja sam samo neplaćena djelatnica privatne bolnice zvane Naša kuća. Mama se dobro brine o tati, zar ne? Kaže on. A ja odgovaram da, uvijek da. Ali danas se nešto u meni buni protiv tog automatskog odgovora. Ivane, počinjem govoriti, ali on već govori o poslu, o svojoj djeci, o svom važnom životu u Zagrebu. Prekidam razgovor stisnutog srca. Noć stiže rano u hrvatskoj zimi, a s njom i vrijeme za kupanje. Ovo je uvijek najteži dio dana. Tomislav teži gotovo 90 kg i premještanje njegovog djelomično inertnog tijela zahtijeva svu moju snagu. Kupaonica je zamagljena od pare tople vode, a miris sapuna miješa se s manje ugodnim mirisima. On se oslanja na mene dok mu skidam odjeću i osjećam njegovu doslovnu i metaforičku težinu na svojim ramenima. Tijekom ovih intimnih trenutaka nema romantike, nema nježnosti, samo osnovna potreba za higijenom i dostojanstvom. Perem mu tijelo kao profesionalna medicinska sestra, učinkovito i distancirano. Kada završimo, oboje smo iscrpljeni. Nakon kupanja, dok mu pomažem da se obuče u čistu pidžamu, Tomislav me ponovno promatra onim čudnim pogledom koji sam primijetila tijekom ručka. Ovaj put, međutim, otvara usta kao da će reći nešto važno. Srce mi malo brže zakuca. Hoće li se napokon zahvaliti? Hoće li prepoznati moju žrtvu? Pročisti grlo, grubi zvuk koji odzvanja u maloj sobi. Vinka, kaže, a njegov glas zvuči jasnije nego obično. Prekidam ono što radim i okrećem se prema njemu, čekajući. Ono što kaže sljedeće mijenja sve. Znaš, ti nisi ništa više od kućne pomoćnice koja me žali, zar ne? Riječi padaju kao hladan šamar usred zime. Svijet staje. Doslovno staje. Sat na zidu i dalje otkucava,
ali za mene vrijeme se zamrzava u ovoj maloj sobi koja miriše na medicinsku mast i dezinficijens. Kućna pomoćnica koja me žali. Riječi odzvanjaju u mom umu kao eho u praznoj katedrali. 21 godina mog života sažeta u 9 okrutnih riječi. Osjećam se kao da mi je netko iščupao srce iz prsa i zgazio ga na hladnom podu. Koljena mi drhte, ruke su mi hladne. Gledam Tomislava, očekujući da vidim kajanje u njegovim očima, očekujući da kaže da je to bio samo trenutak ljutnje, frustracije. Ali on me samo gleda ravnodušno, kao da je upravo komentirao vrijeme. Ne mogu govoriti. Riječi odbijaju izaći iz mog grla, kao da su zarobljene golemim čvorom. 21 godina žrtvovanja moje mladosti, moje karijere, mojih snova, mojih prijateljstava. 21 godina buđenja usred noći, kada je imao noćne more, čišćenja povraćotine kada su mu lijekovi škodili, držanja ruke tijekom napadaja tjeskobe. 21 godina bivajući mu medicinska sestra, kuharica, pratilja, sve. A za njega nikada nisam bila ništa više od kućne pomoćnice iz sažaljenja. Ne ljubav, ne zahvalnost, ne priznanje. Samo sažaljenje. Najponižavajuća riječ koju je mogao odabrati da definira naš odnos. Ruke mi drhte dok završavam zakopčavanje njegove pidžame. Svaki gumb čini se da teži tonu. On me i dalje promatra, možda očekujući neku reakciju, neku svađu. Ali ja više nemam energije za svađe. Više nemam energije ni za što. Osjećam se šuplje iznutra, kao napuštena kuća nakon požara. Samo zidovi još stoje, ali cijela unutrašnjost je spaljena i uništena. Trebam vam promijeniti pelenu, kažem glasom koji ne prepoznajem kao svoj, hladan, mehanički, profesionalan. Točno onako kako bi govorila kućna pomoćnica. Možda je u pravu. Možda je to ono što sam postala, neplaćena djelatnica njegovog života. Promjena pelene odvija se u apsolutnoj tišini. Moji pokreti su automatski, naučeni nakon godina ponavljanja. Podižem mu noge, čistim, nanosim kremu, stavljam novu pelenu. On ništa ne govori, ni ja. Ali osjećam njegove oči na sebi, promatrajući svaki pokret s tom novom hladnoćom koju sam danas otkrila. Ili je možda uvijek bila tu, a ja sam bila previše slijepa da je vidim. Koliko je puta mislio te užasne stvari o meni? Koliko je puta dok sam mu kuhala omiljena jela ili provodila noći pored njega kada je bio bolestan, on me vidio samo kao nekoga tko radi za njega iz sažaljenja. Poniženje je toliko duboko da mi je muka. Kada završim, smjesti se u fotelju kao i uvijek da gleda televiziju prije spavanja. Uzimam pladanj s njegovim noćnim lijekovima i čašu tople vode. 3 tablete za tlak, 2 za srce, 1 za spavanje. Ista rutina kao i uvijek. Stavljam sve na stolić pored njega i okrećem se da izađem iz sobe. Vinka, zove me. I na glupi trenutak srce mi brže zakuca misleći da će se ispričati. Okrećem se, puna nade unatoč svemu. Nemoj zaboraviti ugasiti svjetlo u kuhinji prije spavanja. Nismo bogati da rasipamo struju. Njegov glas je ležeran, kao da mi upravo nije uništio dušu. Kao da sam stvarno samo sluškinja koja prima upute. Izlazim iz sobe bez odgovora. Hodam do kuhinje kao duh. Moje bose noge stvaraju buku na hladnom podu. Kuća je mračna. Samo slaba svjetlost televizije dolazi iz dnevne sobe gdje on gleda svoje vijesti. Gledam oko sebe u ovoj kuhinji gdje sam provela 1000 sati kuhajući za njega, perući suđe, organizirajući lijekove. Ova kuhinja koja je postala moj ured, moj laboratorij, moj zatvor. Zidovi požutjeli od vremena čini se da me promatraju sa sažaljenjem, istim sažaljenjem koje je rekao da ja osjećam prema njemu. Ali odjednom shvaćam da sam ja ta kojoj treba sažaljenje. Vinka, žena koja je malo po malo nestala, dok nije postala samo sjena, funkcija, nevidljiva kućna pomoćnica u vlastitoj kući. Uzimam kaput s vješalice iza vrata. To je stari, smeđi kaput koji nosim više od 10 godina. Ne sjećam se kada sam zadnji put kupila nešto novo za sebe,
Sav novac uvijek je išao na njegove lijekove, liječničke preglede, pelene i dodatke prehrani. Novčanik mi je gotovo prazan, samo nekoliko zgužvanih kuna i osobna iskaznica požutjela od vremena. Nije važno. U ovom trenutku ne treba mi novac, samo treba mi izaći iz ove kuće koja je postala moja grobnica. Posljednji put pogledam dnevnu sobu u kojoj Tomislav gleda televiziju. Njegova silueta nepomična naspram plavog svjetla ekrana. Ne osjećam ljutnju, ne osjećam tugu. Osjećam samo golemu prazninu, kao da mi je dušu usisala crna rupa. Ulazna vrata zaškripe kad ih otvorim. Uvijek smo obećavali popraviti tu šarku, ali kao i sve u ovoj kući, nikada nije bila prioritet. Hladan zrak hrvatske noći reže mi lice poput ledenih oštrica. U ovom sjećanjskom trenutku Osijek spava pod plaštom tišine i magle. Ulice su prazne, samo ulične svjetiljke stvaraju žučkaste krugove na mokrom asfaltu. Hodam bez cilja, moji koraci odjekuju u tišini zore. Svaki dah stvara mali oblak pare koji brzo nestaje, kao što sam i ja sama nestala tijekom godina. Ne osvrćem se. Ako se osvrnem, možda ću izgubiti hrabrost koju sam napokon pronašla nakon toliko vremena. Hodam poznatim ulicama kvarta u kojem sam proživjela cijeli svoj odrasli život. Prolazim pored pekarnice u kojoj kupujem kruh svako jutro, pored ljekarne u kojoj poznajem sve zaposlenike od silnog traženja lijekova, pored autobusne stanice na kojoj se više nikada nisam vozila javnim prijevozom, jer sam uvijek morala ostati kod kuće brinući se o njemu. Svako mjesto je sjećanje na život koji sam izgradila u funkciji druge osobe. Kuća susjede Ane je mračna, kao i sve ostale. To su normalni ljudi koji spavaju u normalno vrijeme, jer imaju normalne živote. Zavidim toj normalnosti koju sam napustila tako davno da se više ni ne sjećam kako je to imati vlastitu rutinu, vlastite rasporede, vlastite snove. Stižem na osječki željeznički kolodvor. Stara zgrada je zatvorena u ovo doba, ali vani ima nekoliko klupa na kojima sjedim. Hladno željezo prolazi kroz moj tanki kaput i tjera me da drhtim, ali nije me briga. Prvi put u desetljećima sjedim negdje bez brige treba li Tomislavu vode, je li popio lijekove, je li mu ugodno. Sloboda je tako čudna da gotovo boli. Iz džepa vadim svoj stari mobitel, osnovni model koji koristim samo za hitne slučajeve. 3 propuštena poziva od njega. 3 pokušaja da me vrati u moju ulogu nevidljive kućne pomoćnice. Isključujem uređaj. Za danas Tomislav će se morati sam nositi sa svojim potrebama. Suze napokon dolaze, tople i tihe, slijevaju se niz moje hladno lice. Nisu to suze ljutnje ili samo sažaljenja. To su suze žalosti. Plačem za Vinkom koja je polako umirala tijekom ovih 21 godine. Vinka koja je voljela plesati, koja je sanjala o putovanjima, koja se glasno smijala i sanjala o mirnoj mirovini pored muškarca kojeg je voljela. Ta je žena umrla na dan njegova moždanog udara, ali tek danas si dopuštam da održim njezin pogreb. Plačem za mladom ženom koja je vjerovala da ljubav sve pobjeđuje, da se žrtva uvijek isplati, da je briga o nekome najčišći oblik iskazivanja naklonosti. Kako sam bila glupa. Kako romantično glupa i opasno naivna. Kad suze prestanu, osjećam čudnu jasnoću. Kao da se magla koja je godinama prekrivala moj napokon raspršila. Sjećam se svoje sestre Marije, koja živi u Vukovaru 15 godina. Uvijek me poziva da je posjetim. Uvijek kaže da izgledam umorno. Uvijek pita, jesam li dobro? Marija je 3 godine starija od mene i radi kao knjižničarka u gradskoj školi. Razvela se prije 10 godina i hrabro je izgradila svoj život, hrabrost koju sam uvijek tiho divila. Vrata moje kuće uvijek su ti otvorena, često je govorila. Nikada tu ponudu nisam shvaćala ozbiljno. Sada, sjedeći na ovoj hladnoj klupi, shvaćam da je možda jedina osoba na svijetu koja me još uvijek vidi kao Vinku, a ne kao Tomislavovu njegovateljicu. Prvi autobus za Vukovar polazi u 6 ujutro. Još su 4 sata, ali odlučujem čekati. Nemam kamo ići.
Nemam koga nazvati u ovo doba zore. Vukovar je udaljen samo sat vremena vožnje, ali za mene predstavlja potpuno drugačiji svijet. Grad koji se ponovno rodio iz pepela rata, baš kao što se ja trebam ponovno roditi iz pepela vlastitog života. Marija uvijek govori o melankoličnoj ljepoti Vukovara, o tome kako grad uči da je moguće obnoviti ono što je uništeno. Možda je to upravo ono što trebam naučiti. Kako obnoviti život kada se više ni ne sjećate tko ste bili prije uništenja. Kako ponovno pronaći Vinku ispod toliko emocionalnih ruševina. U 5:30 ujutro kolodvor se počinje buditi. Radnici dolaze, pale svjetla, otvaraju blagajne. Kupujem jednosmjernu kartu za Vukovar s nekoliko kuna koje imam u novčaniku. Službenik, sredovječni muškarac s podočnjacima, znatiželjno me gleda. Vjerojatno se pita što žena mojih godina radi putujući sama tako rano, samo u starom kaputu i s izrazom lica nekoga tko je pobjegao od kuće. I to je upravo ono što radim. Bježim. S 58 godina bježim od kuće kao buntovna tinejdžerica. Ironija bi me nasmijala da nije tako tragična. Kartu spremam u džep kao da je putovnica za novi život. Autobus je gotovo prazan. Osim mene, tu je samo student koji spava naslonjen na prozor i starija gospođa koja tiho plete. Biram mjesto na stražnjem dijelu i smještam se. Dok Osijek nestaje kroz prozor, osjećam se kao da gledam film vlastitog života koji se vrti unatrag. Tu je bolnica u koju sam Tomislava vodila 100 puta. Ljekarna u kojoj sam potrošila bogatstvo na lijekove. Tržnica na kojoj sam uvijek kupovala njegovu omiljenu hranu. Svako mjesto je ožiljak na pejzažu mog sjećanja. Sada ostaju iza mene, postajući manji sa svakim prijeđenim kilometrom. Prvi put u desetljećima odmičem se od njega umjesto da mu se uvijek približavam. Hrvatski krajolik prolazi kroz prozor autobusa, kao stranice knjige koju nikada nisam imala vremena pročitati. Snijegom prekrivena polja, kuće s tradicionalnim crvenim krovovima, male kamene crkve koje su odoljele vremenu i ratovima. To je lijepa zemlja, shvaćam iznenađeno. Kada sam zadnji put zastala da pogledam ljepotu oko sebe, bila sam toliko usredotočena na gušeću rutinu medicinske njege, da sam zaboravila da postoji cijeli svijet izvan zidova naše kuće. Postoji snijeg koji blista na jutarnjem suncu, postoje drveće koje mijenja boju s godišnjim dobima, postoje ljudi koji žive svoje živote bez da su zarobljeni u jednoj jedinoj funkciji, u jednoj jedinoj bolnoj svrsi. Vukovar se pojavljuje na horizontu kao obećanje. Manji je grad od Osijeka, ali nešto u njemu me odmah smiruje. Možda je to činjenica da ovdje nitko me ne poznaje kao Tomislavovu ženu ili onu koja se brine o bolesnom mužu. Ovdje mogu biti samo Vinka, žena od 58 godina koja pokušava otkriti tko je bez okova stalne žrtve. Autobus staje na malom autobusnom kolodvoru i silazim drhtavih nogu. Ne drhtim samo zbog jutarnje hladnoće, već zbog veličine onoga što sam upravo učinila. Prvi put u više od 2 desetljeća. Ne znam gdje je Tomislav, je li popio lijekove, treba li mu promijeniti pelenu. I, iznenađujuće, ne osjećam krivnju. Osjećam se lagano. Zovem Mariju s javnog telefona na kolodvoru. Njezin glas zvuči pospano kad se javi, ali brzo postaje budna kad me prepozna. Vinka, što se dogodilo? Jesi li dobro? Njezina iskrena briga me dirne. Toliko dugo nitko se nije prvo brinuo za mene, prije nego što je pitao za Tomislava. U Vukovaru sam, kažem jednostavno. Trebam smještaj na nekoliko dana. Ne pitam smijem li, ne objašnjavam razloge, ne ispričavam se zbog neugodnosti. Samo izjavljujem svoju potrebu s čvrstoćom za koju nisam znala da je još posjedujem. Naravno, odgovara bez oklijevanja. Doći ću po tebe odmah, ostani tu. I prvi put nakon mnogo godina netko dolazi po mene. Netko se kreće prema meni umjesto da uvijek čeka da ja idem k njima. Marija stiže za 20 minuta vozeći mali plavi Fiat koji je očito vidio bolje dane. Kad me vidi kako sjedim na klupi na kolodvoru, njezino se lice pretvara u izraz zabrinutosti i olakšanja pomiješanih. Brzo parkira i trči prema meni, njezina sjeda kosa leprša na hladnom jutarnjem vjetru.
Vinka, moj Bože, što se dogodilo? Snažno me zagrli i tek tada shvaćam koliko mi je nedostajao pravi zagrljaj koji mi je dala osoba kojoj je stalo do mene kao osobe, a ne kao funkcije. Njezine su ruke tople i mirišu na kavu i sapun od lavande. Ne mogu odmah govoriti. Riječi su mi zapele u grlu zajedno s godinama potisnutih emocija. Rekao je da sam samo kućna pomoćnica koja ga žali. Napokon uspijevam promrmljati na Marijinom ramenu. Malo me odmakne da mi pogleda lice. Njezine smeđe oči sjaje od ogorčenja. Taj gad, šapuće, a u njezinu glasu ima toliko nježnosti i ljutnje da zamalo ponovno briznem u plač. Idemo kući, sestro. Razgovarat ćemo u miru. Ulazimo u auto i ona pali grijanje. Umjetna toplina mi daje do znanja koliko mi je bilo hladno. Ne samo zbog jutarnje hladnoće, već i zbog leda koji je godinama prekrivao moje srce. Marijin auto miriše na život. Na stražnjem sjedalu je knjiga, u držaču za čaše šalica kave, na armaturnoj ploči šareni šal. Marijina kuća je mala, ali ugodna, smještena u mirnoj ulici gdje gola zimska drveća stvaraju zanimljive uzorke na sivom nebu. To je kuća koja odiše slobodom. Ima biljaka na prozorima, knjiga posvuda, fotografija s putovanja na zidovima. Sve je tako drugačije od moje kuće u Osijeku, gdje svaki predmet ima specifičnu medicinsku ili kućnu funkciju. Ovdje vidim lijepe stvari koje postoje samo da bi bile lijepe. Šarena keramička vaza, heklana deka na kauču, male slike s hrvatskim krajolicima. Sjedni, kaže Marija, skidajući mi kaput. Skuhat ću kavu i ispričat ćeš mi sve. Poslušam, tonući u mekani kauč koji grli moje umorno tijelo. Dok Marija kuha kavu u kuhinji, gledam oko sebe i vidim život izgrađen prema vlastitim pravilima. Nema rasporeda lijekova zalijepljenih na hladnjaku. Nema pelena nagomilanih u kutu. Nema stalnog mirisa dezinficijensa. Postoji samo žena od 61 godine koja radi, čita knjige, ima biljke, uređuje svoju kuću po svom ukusu. To je život koji sam mogla imati da sam donijela drugačije odluke. Ili možda nisu bili izbori. Možda sam se jednostavno izgubila negdje usput, brkajući ljubav sa samoodricanjem, brigu sa samožrtvovanjem. Marija se vraća s 2 šalice kave koja se puši i sjeda pored mene. Sada ispričaj, kaže nježno. Ispričam joj sve. 21 godina rutine, postupni gubitak mog identiteta, način na koji me svi vide samo kao Tomislavov produžetak. Govorim o samoći biti nevidljiv, o tome kako me vlastita djeca tretiraju kao obiteljskog zaposlenika. Marija sluša u tišini, ponekad kima glavom u znak razumijevanja, ponekad šapuće psovke upućene mom mužu. Kad završim, ostaje nekoliko minuta u tišini, miješajući kavu malom žličicom. Vinka, napokon kaže, znaš da se ne moraš vratiti, zar ne? Rečenica je jednostavna, ali odjekuje u mom umu kao otkrivenje. Ne moram se vratiti. S 58 godina još uvijek mogu odlučiti da se ne vratim. Ali on me treba, kažem automatski, a Marija prevrne očima. On treba medicinsku skrb, ne nužno tvoju. Postoje domovi za starije i nemoćne, privatne medicinske sestre, kućne zdravstvene usluge. Ono što ne postoji je zakon koji te obvezuje da cijeli svoj život žrtvuješ za nekoga tko te tretira kao smeće. Njezine su riječi oštre, ali istinite. Tijekom svih ovih godina uvjeravala sam sebe da sam nezamjenjiva, da samo ja mogu adekvatno brinuti o njemu. Ali možda je to bila samo izlika koju sam izmislila da opravdam svoju nesposobnost, da napustim situaciju koja me polako uništavala. Možda sam toliko dugo brkala mučeništvo s ljubavlju da sam zaboravila razliku između to dvoje. 3 dana provodim kod Marije ne uključujući mobitel. 3 dana potpune tišine o Tomislavu, o lijekovima, o rasporedima. Prvog dana osjećam stalnu tjeskobu, kao da sam zaboravila nešto važno. Ruke mi drhte u uobičajeno vrijeme njegovih lijekova. Tijelo mi se automatski priprema za rutine koje više ne moram obavljati. Marija me strpljivo promatra, donosi mi čaj kad me vidi nemirnu, predlaže šetnje povijesnim centrom Vukovara kad primijeti da sam izgubljena u mračnim mislima.
Normalno je, kaže. Toliko si dugo bila netko drugi da će trebati vremena da se sjetiš tko je Vinka. U pravu je. Moram ponovno naučiti postojati bez specifične funkcije, bez nekoga tko stalno ovisi o meni. Drugog dana, Marija me vodi da upoznam društveni centar gdje radi organizirajući kulturne događaje za starije osobe. To je stara, renovirana zgrada s prostranim i svjetlim sobama gdje se ljudi naših godina okupljaju za razne aktivnosti. Postoje čitalački klubovi, radionice rukotvorina, tečajevi hrvatskog folklora. Vidim žene i muškarce koji bi mogli biti moji susjedi u Osijeku, ali koji ovdje izgledaju življe, angažiranije. Smiju se, raspravljaju o knjigama, planiraju izlete. Shvaćam da postoji život nakon 50. godine koji nisam poznavala. Život koji se ne vrti oko brige o bolesnoj osobi. To je istovremeno bolno i oslobađajuće otkriće. Svi ti ljudi su izabrali živjeti umjesto samo preživljavati. Marija me upoznaje s Mirelom, 55-godišnjom ženom koja koordinira radionice kazališta za starije osobe. Mirela ima obojenu crvenu kosu, nosi velike šarene naušnice i govori rukama na izražajan način koji me hipnotizira. Izgledaš mi poznato, kaže, proučavajući moje lice. Nismo li zajedno studirale u Osijeku 80-ih? Sjećanje se vraća kao val. Mirela Kovač, kolegica s pedagogije, uvijek vesela, uvijek je sanjala o radu s umjetnošću. Ubrzo nakon diplome udala se i preselila u Zagreb. Ja sam se udala za Tomislava i ostala u Osijeku. Mirela, uzviknem, i prvi put nakon mnogo godina osjećam iskrenu radost koja mi izvire iz grudi. Evo dijela Vinke kakva sam nekada bila, sačuvana u sjećanju stare prijateljice. Ali što si radila u životu? Mirela pita s entuzijazmom. Pitanje me zatekne nespremnu. Što sam radila u životu? 21 godina brige o bolesnom mužu koji me vidi kao kućnu pomoćnicu. Je li to život? Brinula sam o svom mužu, odgovaram automatski, i vidim kako se Mirelin izraz lica malo mijenja. Nije to baš sažaljenje, ali je tužno razumijevanje koje prepoznajem u pogledu mnogih žena naše generacije. Ah, kaže nježno. A ti? Kako si ti? Pitanje je tako jednostavno, a istovremeno tako revolucionarno, da ostanem bez riječi. Kada me je zadnji put netko pitao kako sam ja, a ne kako je moj muž, osjećam kako mi suze ponovno naviru. Mirela primijeti moju nelagodu i delikatno promijeni temu, počevši mi pokazivati projekte društvenog centra. Priprema se kazališna predstava za proljetni festival, gdje starije osobe glume likove iz tradicionalnih hrvatskih bajki. Postoji i zbor koji nastupa na gradskim događajima, grupa za planinarenje koja istražuje povijesne staze regije, te kulinarske radionice gdje svaki sudionik dijeli obiteljske recepte. Sve se to događa dok sam ja godinama mislila da mi je jedina opcija ostati kod kuće i brinuti se o Tomislavu. Postoji cijeli svijet mogućnosti za ljude naših godina, a ja nisam ni znala. Marija me promatra kako otkrivam te aktivnosti i smiješi se znajući. Kako bi bilo da pomogneš u organizaciji festivala? Ležerno predloži. Ideja o sudjelovanju u nečemu, o tome da imam svrhu koja nije isključivo kućna, istovremeno me plaši i uzbuđuje. Ne znam jesam li sposobna, promrmljam, ali Mirela snažno odmahuje glavom. Naravno da jesi. Studirala si pedagogiju, imaš iskustva s organizacijom. Svatko tko može brinuti o kući i bolesnom mužu, toliko dugo ima fantastične administrativne vještine. Govori s toliko uvjerenja da joj skoro povjerujem. Možda imam kompetencije koje više ni ne prepoznajem. Možda su mi sve te godine upravljanja lijekovima, liječničkim pregledima, posebnim dijetama i složenim rutinama dale vještine koje bi se mogle koristiti za nešto ispunjenije. Prvi put svoju žrtvu ne vidim samo kao gubitak, već kao iskustvo koje bi se moglo pretvoriti u nešto novo. Trećeg dana napokon uključujem mobitel. Imam 47 propuštenih poziva. 23 od Tomislava, 15 od Ivana, 6 od naše kćeri Petre, koja živi u Splitu, i 3 od zabrinutih susjeda.
Glasovne poruke nagomilavaju se poput kamenja u mom želucu. Tomislavov glas u prvim porukama je iritiran. Gdje si? Nisi mi pripremila ručak. Zatim postaje zabrinut. Vinka, nazovi me. Nemam lijekova. U posljednjima ima nešto slično očaju. Molim te, vrati se kući. Trebaš mi. Slušam i Ivana kako viče o neodgovornosti. Petru kako plače i pita jesam li dobro. Susjede koji nude privremenu pomoć. Sva ta drama, jer je 58-godišnja žena odlučila napustiti dom na 3 dana. Disproporcija situacije tjera me da shvatim koliko je moj život postao malen i zagušljiv. Prvo nazovem Ivana. Njegov glas eksplodira telefonom prije nego što uspijem progovoriti. Mama, što je ovo ludilo? Tata je očajan, nije dobro jeo 3 dana. Skoro je završio u bolnici. Kako možeš biti tako sebična? Riječ sebična odjekuje kao šamar. 21 godina potpune samopožrtvovnosti i prvi put kad učinim nešto za sebe, ja sam sebična. Ivane, prekidam ga s mirnoćom koja me iznenađuje. Tvoj tata je živ, ima hrane u hladnjaku i zna koristiti telefon da pozove pomoć. Ja sam dobro i ostat ću ovdje još nekoliko dana. Tišina s druge strane linije. Moj odrasli sin, 35 godina, ne može shvatiti da njegova majka može imati vlastite želje. Ali mama počne, a ja prekidam vezu. Prvi put u životu prekidam telefonsku vezu svom sinu. Osjećaj moći je opojan i zastrašujući. Zovem Petru koja se javi plačući. Uvijek je bila nježnija od Ivana, razumljivija. Mama, molim te, objasni mi što se dogodilo. Tata govori da si poludjela i otišla bez razloga. Ispričam joj Tomislavove riječi o 21 godini nevidljivosti. O otkrivanju da za mog vlastitog muža nisam ništa više od kućne pomoćnice iz sažaljenja. Petra šuti duge minute. Mama, napokon kaže, nikada nisam tako razmišljala. Uvijek sam mislila da imate lijep odnos, međusobne brige. Njezina iskrenost me dira. I ja sam mislila kćeri. Ali ljubav nije jednostrana. Međusobna briga ne znači da se samo jedna osoba vječno žrtvuje. Petra pita, hoću li se razvesti? Hoću li zauvijek napustiti Tomislava? Pitanje me zatekne nespremnu, jer ni sama ne znam odgovor. Prije 3 dana nisam ni zamišljala da imam opcije, osim da nastavim biti nevidljiva njegovateljica. Sada, sjedeći u Marinoj sunčanoj kuhinji sa šalicom kave u rukama, shvaćam da imam mnogo izbora. Mogu se vratiti i nastaviti kao prije. Mogu se vratiti i postaviti jasne granice. Mogu unajmiti profesionalne njegovatelje i preuzeti samo ulogu povremene supruge. Ili se nikada više neću vratiti. Ne znam još. Iskreno odgovaram. Treba mi vremena da razmislim. Petra tiho plače. Volim te, mama. Bez obzira na to što odlučiš. To su riječi koje sam trebala čuti. Kad prekinem vezu, Marija me promatra s vrata kuhinje. Kako se osjećaš? Razmišljam na trenutak. Krivo, ali manje nego što sam očekivala. Uplašeno, ali i slobodno, čudno je. Toliko sam dugo mislila da sam nezamjenjiva, da nikada nisam razmišljala o mogućnosti da se možda bolje snalaze bez mene nego što su zamišljali. Marija se smije. Draga moja sestro, otkrila si tajnu koju treba desetljećima učiti. Nitko nije toliko nezamjenjiv koliko misli. A kad se prestaneš praviti nezamjenjivom, ljudi nauče biti neovisniji. To je dobro za sve. Njezine riječi bolno imaju smisla. Možda je moja pretjerana posvećenost učinila Tomislava ovisnijim nego što je to stvarno trebao biti. Tog popodneva Mirela me nazove s konkretnom ponudom. Proljetnom festivalu treba netko tko će koordinirati logistiku, rezervirati prostore, organizirati rasporede, upravljati volonterima, kontrolirati proračun. To je upravo vrsta posla koji si godinama radila kod kuće, ali primijenjena na nešto kreativno i društveno, objašnjava. Plaća nije velika, ali bi bila dovoljna da unajmim mali stan u Vukovaru ako se odlučim ostati.
Stvarna mogućnost financijske neovisnosti mi zavrti u glavi. S 58 godina mogu imati svoj novac, svoj prostor, svoj život. Moram razmisliti, kažem, ali moje srce već odlučuje. Prvi put u desetljećima. Pozvana sam na nešto zbog svojih kompetencija, a ne zbog obiteljskih obveza. To je revolucionaran osjećaj. Tjedan dana kasnije, Ivan se pojavi na Marijinim vratima bez najave. Vidim ga kroz kuhinjski prozor, kako nervozno hoda po malom vrtu, uvježbavajući što će reći. Mršaviji je, s podočnjacima, i shvaćam da ga je moj izostanak pogodio više nego što sam očekivala. Ne samo zbog brige za oca, već zato što se prvi put morao suočiti s činjenicom da je njegova majka osoba odvojena od funkcije koju je uvijek obavljala. Marija otvara vrata i poziva ga unutra, nudeći kavu s tipičnom hrvatskom gostoljubivošću. Ivan sjeda u dnevnu sobu, očito nelagodno, gledajući oko sebe kao da pokušava shvatiti kako njegova majka može biti tako mirna u okruženju koje nije njezin tradicionalni dom. Mama, počne, moramo razgovarati. Tata je u bolnici, kaže naglo, i srce mi poskoči prije nego što moj racionalni preuzme kontrolu. Što se dogodilo? Pitam, ali moj glas ne nosi očaj koji bi nosio prije tjedan dana. Pao je pokušavajući sam otići u kupaonicu u zoru. Slomio je zapešće i udario glavu. Ništa ozbiljno, ali... Ivan zastane, tražeći prave riječi. Stalno te traži. Ne želi da ga medicinske sestre diraju. Ne prihvaća ničiju pomoć. Ponaša se kao razmaženo dijete. Opis mi zvuči poznato. Točno tako se Tomislav uvijek ponašao kad nešto nije išlo po njegovoj volji. Razlika je u tome što sada ja ne moram to rješavati. A što želiš da ja učinim? Pitam, iznenadivši i Ivana i sebe iskrenošću pitanja. On šuti nekoliko sekundi, procesirajući da ga majka stvarno pita koja je njegova odgovornost u situaciji, umjesto da se automatski ponudi da sve riješi. Ja sam mislio da ćeš se vratiti kući sa mnom. Zamuckuje. Da je to samo faza, potreba za odmorom. Polako odmahuje glavom. Ivane, nije bila faza. Bilo je to otkrivenje. Otkrila sam da sam 21 godinu svog života tretirana kao kućna pomoćnica od strane muškarca, kojeg sam se zaklela voljeti i poštovati. Otkrila sam da me i vi, moja djeca, vidite samo u toj funkciji. Više to neću prihvatiti. Izraz Ivanova lica postupno se mijenja, prelazeći iz iritacije u nešto slično razumijevanju. Mama, nikada nisam mislio da... Uvijek sam mislio da voliš brinuti o tati, da je to tvoj način iskazivanja ljubavi. Njegove su riječi iskrene i bolne. Voljela sam na početku, priznajem. Ali ljubav ne može biti jednostrana zauvijek. A briga ne može značiti potpuno poništenje osobe. Ispričam mu o ponudi posla u društvenom centru, o mogućnosti da imam vlastiti dom, vlastitu rutinu. Vidim ga kako se bori da shvati ideju da njegova majka može imati osobne ambicije u 58. godini. Za njega, kao i za mnoge odrasle sinove, majke postoje samo u funkciji obitelji. Ženska individualnost, nakon određene dobi, jednostavno nije dio njegova konceptualnog univerzuma. Ali tata? Pita Ivan i prvi put čujem istinsku ranjivost u njegovu glasu. Treba stalnu njegu, to znaš. Ne možemo si priuštiti privatnu medicinsku sestru, a javne su užasne. Shvaćam da je to srž problema. Nije riječ o ljubavi ili prepoznavanju, riječ je o logistici i ekonomiji. Tijekom svih ovih godina ja sam bila najjeftinije i najpogodnije rješenje za složen medicinski problem. Ivane, mirno kažem, postoje specijalizirani domovi za starije i nemoćne, državne službe za zdravstvenu njegu kod kuće, programi socijalne pomoći. Nikada niste istraživali te opcije, jer ste imali mene. Besplatnu, dostupnu 24 sata, tihu i učinkovitu. Ali ja nisam javni resurs. Ja sam osoba s pravom na vlastiti život. Ivan šuti duge minute, nervozno vrteći rukama. Kad napokon progovori, glas mu je promukao. Mama,
Nikada nisam želio da se osjećaš nevidljivom. Uvijek sam mislio da si sretna, da si nalazila zadovoljstvo u brizi za sve nas. Vidim suze u njegovim očima i shvaćam da moj odrasli sin napokon shvaća da je njegova majka potpuno ljudsko biće, a ne samo obiteljska funkcija. Znam, sine, vi niste zlikovci u ovoj priči. Samo ste odrasli u dinamici gdje je moja žrtva bila normalizirana, čak i od mene same, ali sada biram drugačije. Pružam ruku i dodirnem mu ruku. Posjetit ću tvog tatu u bolnici. Razgovarat ću s njim, ali neću se vratiti kući kao da se ništa nije dogodilo. Dani nevidljive Vinke su završili. Osječka bolnica miriše točno onako kako se sjećam. Dezinficijens pomiješan sa strahom i nadom. Hodam poznatim hodnicima gdje sam provela toliko sati tijekom godina, ali ovaj put su moji koraci drugačiji. Ne dolazim trčeći očajno riješiti hitnu situaciju. Dolazim kao posjetitelj, po vlastitom izboru, u svoje vrijeme. Tomislav je u sobi 237, istoj u kojoj je bio nakon prvog moždanog udara prije 21 godine. Ironija ne prolazi nezapaženo. Zastanem na vratima i promatram ga nekoliko trenutaka prije nego što me ugleda. Krhki je, zapešće mu je zavijeno, mali zavoj na čelu. Ali nije fizička krhkost ono što mi privlači pažnju. To je izgubljeni izraz na licu, kao da je na nepoznatom mjestu. Možda i jest. Možda je to prvi put da mora postojati bez mene kao stalne potpore. Kad me ugleda, oči mu se napune suzama. Vinka, šapne, pružajući mi svoju zdravu ruku. Priđem krevetu, ali ne uzimam mu ruku odmah. Prvo moram progovoriti. Tomislave, kažem mirnim glasom. Došla sam ovdje da obavimo razgovor koji smo trebali obaviti godinama. Pokuša me prekinuti, ali podignem ruku. Ne, ovaj put ćeš me slušati. 21 godinu potpuno sam se posvetila tebi. Budila sam se misleći na tvoje potrebe. Spavala sam zabrinuta za tvoje dobrobit. Živjela sam svaki dan svog života u funkciji tvoje bolesti. A ti si me sveo na kućnu pomoćnicu koja te žali. Vidim ga kako pokušava poreći, ali nastavljam. Ne prekidaj me. Moram to reći da bih mogla ići dalje, s tobom ili bez tebe. Izgubila sam svoj identitet brinući se o tebi. Nastavljam, osjećajući kako snaga raste u meni sa svakom riječi. Izgubila sam prijateljice, hobije, snove, karijeru. Sve je žrtvovano na oltaru tvoje udobnosti. I ne samo ti si me vidio kao nevidljivu. I ja sama sam zaboravila tko je Vinka prije nego što je postala tvoja njegovateljica. Tomislav tiho plače, ali to nisu suze samo sažaljenja. To su suze prepoznavanja, možda čak i srama. U jednoj stvari si bio u pravu, kažem, glas mi postaje čvršći. Žalila sam te. Toliko sažaljenja da sam zaboravila žaliti samu sebe. Toliko sažaljenja koje ti je omogućilo da me tretiraš kao zaposlenicu umjesto kao ženu koja je odlučila ostati pored tebe iz ljubavi. Ja nisam znao da se tako osjećaš. Napokon uspije reći. Glas mu je promukao od emocija. Kako nisi znao, Tomislave? U 21 godini koliko si me puta pitao kako sam? Koliko si se puta zanimao za moje osjećaje, za moje snove, za moje potrebe? Koliko si mi puta iskreno zahvalio, ne samo za određeni zadatak, već za to što sam ti posvetila cijeli život. Tišina koja slijedi zaglušujuća je. Oboje znamo odgovor. Navikao sam se, tiho priznaje. Navikao sam se da si uvijek tu, uvijek dostupna. Prestao sam misliti o tebi kao o osobi odvojenoj od mene. Bilo je to sebičnost i ispričavam se. Riječi koje sam čekala desetljećima napokon dolaze, ali više nemaju transformirajuću moć koju sam zamišljala da će imati. Tvoje isprike su važne, kažem, ali ne mijenjaju činjenicu da moram obnoviti svoj život. S 58 godina otkrila sam da još uvijek mogu biti više od samo tvoje njegovateljice. Otkrila sam da imam talente, interese, sposobnost da pridonesem svijetu na načine koje nisam zamišljala. Ispričam mu o poslu u društvenom centru, o mogućnosti da imam vlastiti dom, vlastitu rutinu.
Vidim strah u njegovim očima. Ne samo strah da će ostati bez skrbi, već strah da sam stvarno sposobna živjeti bez njega. Tijekom svih ovih godina i on se navikao na našu bolesnu međusobnu ovisnost. Znači li to da ćeš me napustiti? Pita, a njegova ranjivost me dira unatoč svemu. Znači da ću prestati napuštati sebe, odgovaram. Ustajem sa stolice pored kreveta. Redovito ću te posjećivati. Pomoći ću Ivanu i Petri organizirati adekvatnu skrb za tebe, profesionalnu skrb, ne obiteljsku. Mogu ponovno biti tvoja supruga ako me uspiješ vidjeti kao cjelovitu osobu, a ne kao funkciju. Ali nikada više neću biti tvoja nevidljiva kućna pomoćnica. Poljubim ga u čelo, gesta koja nosi desetljeća povijesti, ali i obećanje drugačije budućnosti. Čuvaj se, Tomislave, i nauči me cijeniti ako želiš da se vratim u tvoj život. Izađem iz sobe ne osvrćući se, moji koraci odjekuju hodnikom kao izjava neovisnosti. 6 mjeseci kasnije nalazim se u svom malom stanu u Vukovaru, organiziram proljetni festival, živim svoj život. Neka jutra se još uvijek budim misleći na rasporede njegovih lijekova, ali sada se smiješim i pripremam svoju kavu. Ponovno sam Vinka, cijela i slobodna.